a sa druge strane smo od gospodina Turudića dobili jedan vrlo upečatljiv komentar, a to je u čemu je problem. Pa problem je upravo u tome. Problem je upravo u tome jer gospodin Turudić ne vidi u čemu je problem. Dakle, od glavnog državnog odvjetnika se očekuje izuzetno visoka razina moralne jasnoće. Od njega se očekuje da se ne dovodi u takve situacije. Dakle, mi moramo imati kao građani povjerenja da će on taj posao odrađivati nepristrano, savjesno, da na njega neće imati utjecaja niti politika, niti dobro umreženi i utjecajni pojedinci. On to povjerenje jednostavno ne uljeva. To ne uljeva niti zbog svojih izjava koje je davao pred saborskim odborom. Dakle, jasno je da on tamo nije rekao istinu. Upravo zato i zbog sličnih slučajeva mi kao stranka Fokus predlažemo da se naprave izmjene kaznenog zakona na način da se prvo da se uvede polaganje zakletve pred saborom, saborskim povjerenstvima, saborskim odborima, kada se daju iskaz, izjave i slično, te potom da se kroz izmjene kaznenog zakona, dakle, uvede laganje u takvim situacijama kao kazneno djelo. Stoga pozivamo premijera da za početak odustane od gospodina Turudića kao kandidata, da odustane i od Lex AP-a i da se u kazneni zakon umjesto toga uvrsti, dakle, laganje pred saborom, saborskim povjerenstvima, saborskim odborima kao kazneno djelo, kako bi se u budućnosti postojali alati za sankcioniranje takvog ponašanja, te da se tek potom ide u novi proces izbora kandidata, to jest glavnog državnog odvjetnika. Ovo što smo do sada gledali u danima i tjednima iza nas, to je, nažalost, samo još jedan u nizu napada HDZ-a na demokratske institucije ove države. Uvjeren sam, ne i u posljednji, i postoji samo jedan način da ih se zaustavi, a to je da ih se smijeni na izborima.